Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Hrvatska i susjedne zemlje suočavaju se ovih dana s prvim ovogodišnjim poplavama. I dok je nagli porast vodostaja u susjednoj Bosni već uzrokovao urušavanje mostova i zatvaranje magistralnih prometnica, u Hrvatskoj stanje ipak nešto manje dramatično. U Zagrebu je Sava porasla za gotovo 5 metara, izlila se iz korita, no većih problema ne bi trebalo biti. U Slavonskom Brodu vodostaj Save također naglo raste, u zadnjih 5 dana za više od 3 metra. Od prije 2 dana na snazi su pripremne mjere obrane od poplave. Očekuje se dolazak vrha vodenog vala koji će savski vodostaj povećati za dodatna 2 metra. U narednom periodu od 2 dana očekuje se dolazak vodnog vala, odnosno vrha vodnog vala, što je za neki 200 cm više u odnosu na trenutni vodostaj. Trenutno smo u pripremnom stanju obrane od poplava, što uključuje redovni obilazak zaštitnih i regulacijskih vodnih građevina. Ne očekujemo ulazak u redovno stanje, što bi uključivalo i tvrtku licenciranu za obavljanje obrane od poplava i neke sitne intervencije. Dakle, ovo je normalna pojava za ovaj period godine. Centar za sigurnost hrane objavio je stručno izvješće koje se temelji na trogodišnjoj analizi više od 15.000 uzoraka hrane. U uzorcima koje su osigurali sami proizvođači pronađene su bakterije, plijesni i kvasi koji ukazuju na probleme s higijenom, nedovoljnim čišćenjem ili dezinfekcijom. A kako navode iz centra, upravo je higijena najvažnija u sprječavanju nastanka patogena. Cilj ove analize upravo je postizanje veće sigurnosti i otkrivanje potencijalnih opasnosti za zdravlje ljudi prilikom konzumacije hrane. Strašno je za vidjeti samo, da ne znam da neko uopće radi tako šta. I to je stvarno nedozvoljeno i ne znam, stvarno grozno za vidjeti. Mislite da se u Hrvatskoj takve stvari ne događaju? Takve baš ne, sigurno ne. Ja vjerujem da u Hrvatskoj više ima kontrole, da se to više nadzire, ali ovo što smo vidjeli, to da se zgrozi čovjek stvarno. Što kažete vi na to? Šta ću reći? Mislite da se kod nas takve stvari ne događaju? Ne znam. Protekli vikend su obilježile pucnjave i prometne nesreće. Naime, u ponedjeljak u 1 sat pucnjava je uznemirila mještane Brodskog Stupnika. 25-godišnji mladić je ispred kafića ispalio nekoliko hitaca iz automatske puške. A mirno nije bilo ni u prometu, gdje se dogodilo 13 prometnih nesreća koje su uzrokovali uglavnom alkoholizirani vozači. Jedan od njih je u Orjovcu vozio pod zabranom i zaradio 13 dana zatvora u Požegi. Ono što bih ja dodala i to da policajci nastavljaju sa pojačanim nadzorima u prometu, dakle kao što sam naglasila, posebno kažnjavajući recidiviste, ponavljače težih prometnih prekršaja u prometu, a upozoravamo sve sudionike u prometu da budu oprezni, da ne sjedaju za upravljač vozila ako su pijani, dakle da volan prepuste trijeznoj osobi. Isto tako da se pridržavaju prometnih propisa. U prošlom kolu stolnotenisači obrtničke škole Brod slavili su u Zadru kod Donata, te su na taj način već u ranom dijelu nastavka HEP Super Lige osigurala i ostanak u ligi. Te bodove Brođani su potvrdili u domaćem susretu 12. kola protiv Vodovoda iz Osijeka. Naime, sastav trenera Latinovića dobio je Osječane i na svom terenu s rezultatom 4-2. Zasluge za 6. pobjedu u sezoni pripadaju cijeloj ekipi, ali najviše Josipu Arbanasu, koji je u 6. meču dana s 3-1 svladao najboljeg igrača Osječana Vjekoslava Zovka. Ovoga što se tiče tog para, za nas je to stvarno smo, ajmo reći, malo loš par. Evo stvarno, mnogi imaju ljevake, mi nemamo u ekipi ni jednog. Za meč ovaj sa Zovkom stvarno sam dobro odigrao i na njemu je uvijek pritisak da svoje mora pobijediti ukoliko Osijek hoće doći do bodova. Tako, poklopilo se svašta i evo, bodovi su u džepu. Do kraja dana očekuje nas pretežno oblačno vrijeme, mjestimice u slabu oborinu na granici kiše i snijega. Vjetar slab do umjeren, sjeveroistočni i sjeverni. Najviša dnevna temperatura između 2 i 5 Celzijevih stupnjeva.
Pratili ste vijesti, hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.